Dajem na glasovanje sljedeći zaključak. Uzimajući u obzir izvješće o provedenoj provjeri broja i vjerodostojnosti potpisa birača te zakonitosti postupka prikupljanja potpisa birača i zahtjeva za raspisivanje državnog referenduma građanske inicijative Narod odlučuje o izmjeni članka 72. Ustava Republike Hrvatske i o dopuni Ustava Republike Hrvatske člankom 72a te građanske inicijative Istina o Istanbulskoj, utvrđuje se kako nije ispunjena pretpostavka iz članka 87. stavka 3. Ustava Republike Hrvatske za raspisivanje navedenih državnih referenduma. Molim glasujmo. Utvrđujem da je većinom glasova 105 za, 2 suzdržana i 16 glasova protiv donesen zaključak kako ga je predložio saborski matični odbor. Imamo povredu Poslovnika. Kolega Podolnjak, izvolite.